se sada organizira 6 puta za redom, odnosno ukupno 11 puta je bilo, ali 6 puta nakon krize. I ono što razlikuje u odnosu na prethodne godine je da ove godine imamo veći broj tvrtki koje dolaze, imamo više studenata sa drugih fakulteta koje gravitiramo, koje provlačimo ovdje tu na sam fair da dođu, da se upoznaju sa tvrtkama, da otkriju možda nekakve projekte, neke nove stvari koje ih interesiraju. Ove godine imamo 48 tvrtki koje nam dolaze i očekujemo nekakvih 2000 studenata koji će proći kroz holove, pobiti na prezentacijama i općenito sudjelovati na Job Fairu. Ovo tu definitivno nije nikakvo ispitivanje terena, već sam Job Fair je nastao inicijativa od samih studenata, studentskih udruga KSET i Bez Zagreb, koji su onda nakon toga uspostavili od ove godine i suradnju sa Centrom Karijera Faira, te ono što zapravo radimo je da nam je zapravo inicijativa da približimo sve te studentske poslove, da približimo tvrtke studentima, da tvrtke nisu samo djela, uštogljeni poslovi, već zapravo su to dosta simpatični ljudi koji su sjedili u ovim istim klupama kao i mi sad danas. Dolaze nam od malih tvrtki i startupa do velikih tvrtki stvarno svjetskih divova poput Google i Microsofta i to direktno iz njihovih sjedišta i razvojnih centara. I to baš dolaze, što je zgodno, studenti koji su ovdje tu studirali, koji se eto sad vraćaju, da zapravo razgovaraju sa studentima, da ih upoznaju sa tim kako je raditi u toj tvrtci velikoj, kao što bi bili recimo Google i Microsoft. Ali imamo znači male startupe i sam cijeli panel o startupima, gdje će među ostalom biti i Saša Cvjetojević, gdje će se pričati o samom tome kakvi su prospekti da se, odnosno kako je u Hrvatskoj uopće moguće započeti nekakav startup, od nekakve ideje doći do tvrtke, do proizvoda, kako to zapravo plasirati i koje su nekakve greške koje se pri tom rade i što se može naučiti iz toga. Pa predavanja su ove godine organizirana tako što smo tvrtkama predlagali da organiziraju da 10 minuta govore o samoj tvrtci, kako je raditi u tvrtci, kakva je nekakva kultura kompanije, čime se zapravo oni bave, a onda kroz nekakvih 10 minuta predstave nekakav konkretan tehnički problem ili neku tehnologiju koja je interesantna studentima, što oni mogu naučiti u toj tvrtci, da im zapravo pokažu već sada kako bi oni znali zapravo, aha, to me zapravo interesira i kako bi se mogli specijalizirati tijekom studija za nekakve te pozicije. I zadnjih 5 minuta na samom kraju prezentacije ostavili smo da studenti mogu postavljati pitanja tvrtkama direktno na samoj prezentaciji kako bi to zapravo svi mogli čuti. Tijekom svih predavanja imali smo i live stream na YouTube, tako da su se pitanja mogla postavljati i uživo putem streaming servisa, što je bilo definitivno nešto interesantno i novo u odnosu na prošle godine.